Dobra večer, sve vas skupa pozdravljam na otvaranju 41. sjednice općinskog vijeća općine Dugi Rat, sazvane za dan 3. ožujka 2016. godine s početkom 19. sati prostorijama općine Dugi Rat. Za današnju sjednicu predlažem dnevni red koji ste dobili u materijalima, to je točka 1. Usvajanje zapisnika sa pod A 37. sjednice općinskog vijeća održane 27.10.2015. godine, pod B 38. sjednice općinskog vijeća održane dana 8.12.2015. godine. Točka 2. Odluka o izmjenama i dopuni odluke o komunalnom doprinosu općine Dugi Rat. Točka 3. Suglasnost na prijedlog varijante sustava odvodnje i pročišćavanja aglomeracije Dugi Rat. Točka 4. Rješenje o izmjeni i rješenje o imenovanju socijalnog vijeća općine Dugi Rat. I pod 5. vijećnička pitanja. Otvaram raspravu o dnevnom redu. Zatvaram raspravu, dajem na glasovanje dnevni red kako ste ga dobili u materijalima. Tko je za ovakav dnevni red, neka digne ruku. Tko je protiv? Suzdržan? Usvojili smo dnevni red. Prisutno je, na sjednici je prisutno, znači 12 od 15 vijećnika imamo kvorum. Točka broj 1. Usvajanje zapisnika pod A 37. sjednice općinskog vijeća održane dana 27.10.2015. godine. Dajem na raspravu zapisnik sa 37. sjednice. Zatvaram raspravu za zapisnik od 7. sjednice, dajem na glasovanje. Tko je za ovakav zapisnik, molim vam da digne ruku. Tko je protiv? Suzdržani? Usvojili smo zapisnik od 7. sjednice. Pod 38. sjednica općinskog vijeća održana dana 2015. godine. Otvaram raspravu za ovaj zapisnik. Zatvaram raspravu, dajem na glasanje zapisnik 38. sjednice. Tko je za, da digne ruku. Protiv, suzdržani, usvojili smo i zapisnik 38. sjednice. Prelazimo na točku 2. Odluka o izmjenama i dopuni odluke o komunalnom doprinosu općine Dugi Rat. Za početak dajem načelniku riječ da rekne par riječi. Evo, u samom uvodu pozdravljam sve vijećnike i gospođu vijećnicu. Čeli sa predsjednikom vijeća i dvoje potpredsjednika. Pozdravljam nadošnje općinske službenike i predstavnika medija. Evo, dobili ste materijal za ovu točku broj 2. Dakle, ona se odnosi na članak 8 i članak 9. One druge članke ne spominjemo, pa ne bi trebalo širiti ovu raspravu u ovom drugom smjeru, nego da se koncentriramo na ono što je predmet rasprave. Mi smo zapravo članak 8 malo, ajmo reći, produžili, proširili, jer smo u drugom dijelu tog članka 8 imali da oni obveznici komunalnog doprinosa koji imaju 200.000 kuna ili više mogu plaćati u polovicu od jednog, a drugu polovicu u roku od 6 mjeseca. Sada smo to proširili na način da smo rekli da ovo vrijedi sad što sam naveo za one koje imaju platiti komunalni iznos od 200 do 600.000 kuna, dakle oni mogu platiti, ako to žele, polovicu odmah, a drugu polovicu u 6 mjeseci. E, sad smo dodali jednu novinu, da oni obveznici plaćanja komunalnog doprinosa koji imaju 500 i više tisuća kuna su obvezni, ako to zatraže, naravno svi oni mogu jednom se platiti. Ali ako to zatraže, mogu i 500.000 platiti na način da 250.000 plate odmah, dok ostali 250.000 trebaju platiti u dvije jednake obročne rate u idućoj i onoj iza godini, znači u roku od 2 godine od dana konačnog rješenja o komunalnom doprinosu.
I ovaj članak 2 koji u prijedlogu zapravo se odnosi na članak 9 u našem pravilniku komunalnom doprinosu, zapravo kaže da u slučaju da je uvjetnik odustao od gradnje ili nije započeo sa gradnjom u zakonu u propisanom roku, što se navodi u opet gradnji, nema pravo na povrat uplaćenog iznosa komunalnom doprinosu. Evo predsjedniče, ja toliko pa sad. Otvaram raspravu o ovoj odluci. Milan Trogorlić. Samo bih pojasnio situaciju, ovdje je kod upisa hipoteke na nekretninu, to je dobar instrument zaštite, ali u slučaju da ne pristupi se gradnji tog istog objekta na kojemu se stavlja hipoteka, tako ako se sadija, šta se onda dešava, ovdje piše da nema pravo na povrat uplaćenog iznosa. A šta recimo ako plati pola iznosa pa izgradi do određene razine hipoteku i više ne radi dalje? Je li to, mislim, pravo, kako se tumači to? A hipoteku nećemo odvesti, on je pola platio, drugu polovicu neće li platiti, neće graditi tamo. Oslobodit ćemo hipoteku. Neće se pokrenuti. Jer ako je on platio dio, neće se ni pokrenuti hipoteka, što je rekao sad. Pa neće se pokrenuti. I za riječ se ja Tomislav Vojvodina. Mene zanima, pošto je 90% objekata koji moraju platiti ovolike iznose, 90% njih se radi na kredit. Znači, već je tu banka sila na hipoteku. Da li tako? Kako? A? Mora biti hipoteka na nekretninu na kojoj se gradi, mora biti na neku drugu nekretninu, znači u vrijednosti... Dobro, kako je nemoguća nekretnina, znači nema druge nego ta na kojoj se radi, a već je založena u banke za kredit. Ne može, to bi završilo. Evo, to tako. Ako je već pod hipotekom. Što dobivamo? Koliko može koštati dan nego dan? To nisu mali novci. Ja znam. Kad sam, neće biti tako, kad ste dizali kredite, sami znate koliko je koštalo kad sam ja dizao kredit pa sam morao dobiti procentine pa onda odvesi ga da to procijeni pa na banku pa odvjetniku, to je koštalo mene. Tako da bi ja dobio kredit od banke. Tako ovdje nešto slično ako se daje hipoteka. Da, trebalo bi, da li su neki od tražitelja upoznati s ovim da ćemo i mi ponuditi hipoteku, šta ako mi kažu hvala? A ništa plaćao jednom i gotovo. Ja možda sa ljudima šteta čini. Solemnizacija ugovora i procjena nekretnine, to je u ovom slučaju između 10-15.000 kuna. Glasa je solemnizacija ugovora. I nađe opisa je potem mora znači to vrijedi sudski procjenite ili procjeni da odgovara tražbina. To je pitan, jer sam ja imao to sam privatno. Tako da je to za male iznosne isplanete. Nije isplatio ga, zato kažem to. Samo se kratko ti ja još i ja dodam, a nije po meni profesore šta kažete da li su ljudi upoznati. Mislim, mi donosimo odluku za neku budućnost, za ko zna koga, nećemo i sad od jednog do drugog obavještava, znači hoću reći kome odgovara, pretpostavljam da odgovara ako zaželio tako napravit će tako, ako ne ništa jer nije ovo na neki način socijalna kategorija, nego pomoć ljudima da mogu lakše platiti. To. Gospodin Petrić. Znači, ukoliko sam shvatio, za ljude koji rade u obiteljsku kuću ostaje sve isto. Odjednom, jer znam je koji je bilo puno rasprava o tim takozvanim malim ljudima, vidim da danas niko ništa ne dobro. Da bi mi mogli tim ljudima izaći u susret, da mogu urate, ne, ali na način, na primjer da i oni tako isto napravili. Neko će se pitati zašto ja ne bi isto,
Ali onda, ali će ga, po ovome što je Tomo rekla, skuplje će ga doći onda. To, nego po nego. Prema tome, znači, to ćemo zanemariti. Većeva se, za njegu je bilo puno komika, jer za, zanemarujem te male ljudi. Znači, po meni se ne izgleda. Evo, ben, da načinim se. Evo, gospodin Petri zna da smo mi to imali već, pa da to nije funkcioniralo, da smo nakon godinu dana ovaj, to ukinuli i vratili se na ovaj sistem. A što se tiče tih malih ljudi, mi smo im kao općina najviše u Hrvatskoj izišli u susret, jer oni prosjek, ona zona 2, plaćaju neki 30 kuna po metru kvadratnom, svi, po metru kubičnom, svi drugi puno više, a i ovi koji su graditelji hotela i ovih prirodnih objekata plaćaju 125 u toj istoj zoni. Prema tome, mislim da smo ovim malima, ako mi kao općina nismo njima izašli u srcu, onda nije jedna općina u Hrvatskoj. Apsolutno. Evo sad ti ja reći da to je kupno povika, da smo zanimali mare ljuda, ali da se znači ne isplati, praktički se ne isplati. Napraviti smo šta možemo, znači nema smisla da moće raspraviti, to sam ti ja reći. Zadnji put je bilo povika, da pomažemo velike, a da mare ljude. Zanemaram, bar na mene se to odnosi, zato sam je. Hvala, javljam se za raspravu. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje odluku o izmjenama i dopunama odluke o komunalnom doprinosu općine Dugi Rat, koji je za, neka digne ruku. Protiv, suzdržani, usvojili smo odluku. Krećemo na točku 3 današnjeg dnevnog reda, suglasnost na prijedlog varijante sustava vodnje i pročišćavanja aglomeracije Dugi Rat. Načelnik, hoćete vi za vod? Hoću, pa. Isto ste dobili materijale, ja ću isto biti vrlo kratak, jer sam ja jedan mali osvrt napisao na ovaj članak da ne bi bilo zabune o čemu se radi, da ne bi ispalo da mi danas donosimo odluku da će, što je vrlo važno nama, jer je to diskusija pokazana na radnom sastanku gdje su bili nadošli dio vijećnika. Mi nećemo danas donositi odluku da će urede za pročišćavanje biti na terenu bivše ambulante, nego samo prihvaćamo prijedlog izrađivača projekta dokumentacije za kanalizaciju središnjeg zapadnog dijela, da je ova varijanta 4 najprihvatljivija, i da na neki način njima dajemo zeleno svjetlo da oni nastavljaju sa poslom, a između ostalog posao im je da nađu lokaciju na području Dugog Rata za uređaj za pročišćavanje otpadnih voda. Hvala. Načelnik, otvara raspravu, gospodin Petrić. Da je način, će mi na taj način prejudiciramo samo tu 4, će mi raditi na ostalim varijantama. A ne, oni su predvodili 4 kao najoptimalniju varijantu, ove druge varijante i studije se nisu pokazale kao prihvatljive sa stanovišta troška i izgradnje i poslije eksploatacije. A ja pogledam, ne znam, onda ćemo vratiti se sa ovim projektom na sami početak i ne znam, to je vrlo loše. Zato pitanje je da se dogodi da ne iznađemo rješenje, da ne nađemo prostor, onda je šta? Zato sam mislio da možda oni nastavi i dalje. Ja sam neko ti varijanta. Oni su već te varijante razradili, ovdje imaju materijal, moram, ja imam nekoliko primjera, ako neko želi, ja ću mu dati da on to detaljnije prouči kod kuće, ali ljudi moji, mi na kraju, kad nas se konačno predloži ta varijanta sa uređajem za pročišćavanje, možemo i tada ne prihvatiti. Ja ne bi sad kočio, ljudi sad stoje mjesec dana i apsolutno ništa ne radi. A tu postaju neki rokovi u kojim oni moraju po obavezi koji su prihvatili kod podpisivanja ugovora to napraviti. Samo replika, nisam mislio u smislu da im kočio. Nego se među vremenu može nešto i promijeniti, pa da nastave raditi možda i na neki drugi varijant. Nisam mislio da im kočio, ako im kočio čas smo napraviti. No, ja sam pa da, nisam da tu varijant, ja bih gledao ide kanalizacija uz žetnicu, ali očito ne može. Da je dobro, prosti, ali zadnji put je objašnjavala ona gospođica da za dobit sredstva od Europske unije ona mora proći nekakve testove, mora biti najekonomičnija i najizvedljivija. I to je pokazalo se da je to varijanta 4 sa pročišćivačem u Dugom Ratu. Sve ja tu ne znam. Znači, ako ne bude... Ako ne nađemo prostor, neće se raditi kanalizacija. Profesor Zelić.
Hvala. Mi smo na jednoj prošloj sjednici dosta dugo i korisno raspravljali o toj varijanti. Svi smo se mi uvjerili u to da je najvjerojatnija izvedba te varijante učinu. Znači i jesence i drugi rat sa ispustom tu. Kažem tu mislim da, ovaj konfira lokacija. Slažem se s ovim što načelnik kaže, ne smijemo doći u priliku da zakučimo sada i da oni kažu ok, tamo nećemo raditi dok se ne dogovorimo, nek oni rade. A mislim načelniče da smo mi prošli put dali nekakvu obvezu nekom od vas da se ispita ono ispod ambulante dole. Za njih tehnički ne znači ništa, on će sve dovoditi tu. A ako oni dovedu to glavno što treba do ambulantnog prostora, mi ga ne želimo, onaj prostor dole ispod je valjda javno dobro ili praće ćemo to, jer sumnjam da ćemo moći sa ovim vlasnikom Englezom zahtijevati da to bude što je neko predlagao onda ispod ceste. Ne bi ja to zvolio dok na tome da je moji neće ni oni. Prema tome mislim da treba ovo podržati u varijantu, a gurati da to bude dole ispod. Južnije ispod ono aeromolanta koji je stvarno prekrasan prostor da bi tu. I mislim da oni tehnički nema problem, jedno je pitanje dobiti vlasnost toga. A to je javno dobro Republike Hrvatske, da će nam on to ukočiti. Šta nam to neće dati? Hvala profesora. Profesore, predstavnik projektanata se obavezao da će ispitati mogućnost i dati nama varijantu. Mogućnost tehničku mogućnost. Ja sam poznao da nema problema za tehničku. Prvo, gospodin Vojnović. Pa, Milan. Ja vrlo se razumijem, zadnji put kad su bili projektanti u jednom prezentaciji. Oni su ovu varijantu u sklopu više tvorice javno dobro u start odbacili radi javnog dobra i vlasništva države, pa su automatski prebacili se na ambulantu kao najpoželjniju lokaciju, eventualno Iskru, šta bi kamo neko stalo nešto više i to sve skupno. Ja sam ono interesirao doma koji sad njih povijeka zjavlja na projektor ispod one ceste, ispod ograde da ima javnog dobra, pa neko govore ima, nema, ima javnog dobra. Ispod ograde, ova ograde, ima javnog dobra, doli idi je tehnički, doli ispod ambulante i to sve. I ja sam zadnji put razumijem da je zaključak bio, ako je to javno dobro i ovo i ono, da bi se onda podržalo da bude tu ispod ceste, čak puno bolje nego ispod ambulante, da ne zapravam doli pogled. Druga stvar što ćemo automatski doli bi obezvrijedili i općinsku zelj, oni prije porove doli da ispred općinske zemlje bude ti pročišćivač. A mislim da ovdje ispod ceste je najdjelanije lokacije. Ne znam šta bi Englesi trebali s tim imati, to bi općina trebala. Zatražio država jedan dio po javnog dobra da ustupi se za to. Tomo, prosti, ali to nam sad toliko i nije bitno. Ovo je bitno da idemo sa varijantom Dugog Rata, a varijanta di će se to lokacija. To će doći na iduće, na neko od idućih vijeća gdje će nama predložiti 2-3. Ali mi nismo pre ovo sad, ne, mi ćemo sad... Ja sam jedan put razumijem da to treba definirati će. Ne, ovo je da ulazim, da prihvaćamo četvrtu varijantu koja je pročišćavač u Dugom Ratu, a lokacija nije definirana ovom odlukom. Tako je. Gospodin Milan Trokvić, pa da vidimo. Ja bih samo isto rekao ono što je po meni u ovom momentu važnije, imao sam dosta primjedbi ovo što tome govori na lokaciju u onoj raspravi i mislim da ovo večeras stvarno ovo je točno da nije predmet večeras ove rasprave da će se određiva lokacija, Sotin centralizira. Bitnije ova druga stvar koliko sad uspija informaciju čut, znači ona je da se financira i da ulazi sa ovim načinom ako se ovako sad donese. I da se predvidi ovakvim planom, da će onda ući u onom odnosu 70% sredstava Europske unije, 30% da financira pola država, pola vodovod i recimo lokalna zajednica, znači od tih 30%. To je puno važnija varijanta jer čini mi se da je ograničen i taj rok do kada se to može ostvariti, ako ne bi mi aplicirali taj način prema europskim fondovima, onda bi sve to u nekoj budućnosti palo na općinu, lokalnu zajednicu i lokalnu vodovodnu vodovodnu poduzeću. Tako da mi se čini da je varijanta da se prihvati ovo večeras izvjesna i da bi bilo dobro da iđe dalje u proceduru, da ne šlepam u tom smislu. Hvala Milano, Daniel Ivan Mišević. Ja bih čisto pitao jednu stvar. Sad me zanima, priča s uređaj za pročišćavanje. Ja sad to zamišljam u svojoj glavi. Ide cijev, kupi sve te kroz sva sela, kupi i skuplja sve jedan uređaj za pročišćavanje. Imam 50 metri ispod zemlje, pa to se sve radi ispod zemlje, a gori je, se može biti hotel zgrada ili je on zauzima površinski,
koliko uzima 1000 kvadrata, 50 kvadrata, 3200 sa drugom fazom gdje bi bio biološki prečistač, a u ovoj drugoj fazi nije predviđen biološki prečistač. Mi moramo predviditi. Dakle, mora biti preko 2000 kvadrata na površini, ne može to ići ispod zemlje pa gori neke kuće, hoteli. Nismo toliko tehnološki napravili. Hvala Damire, javila se tko za raspravu. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje suglasnost na prijedlog varijante sustava odvodnje i pročišćavanja aglomeracije Dugi Rat. Tko je za, neka digne ruku. Protiv. Suzdržani. Odvojili smo i ovu točku dnevnog reda. Prelazimo na točku 4 dnevnog reda, rješenje o izmjeni i rješenje o imenovanju socijalnog vijeća općine Dugi Rat. Na zadnjoj sjednici vijeća dogodila se greške u glasovanju, tako da ćemo ovu točku ponoviti danas u cijelom. Otvaram raspravu o ovoj točki. Gospodin Milan Trogrlić. Samo gama na početku, zaboravio sam prije u predlogu dnevnog reda pitat, možda sam ovoga tada komentira dnevni red. Samo me zanima, ne znam da li može odgovoriti gospođa Demikel. Je li se može u ovako kratkom periodu vratiti točka na dnevni red, a ne prošla za njegu? Može. Može, nešto je preznam. Ok, hvala. Evo, Jadran Čirmić. Evo, ja bih iz Hrvatske demokratske zajednice, kako su dva člana koja izlaze iz socijalnog vijeća, predložila dva nova člana, to je Dijana Ercegović i Frane Vačić. Hvala. Ko se ošalja za riječ? Gospodin Goran Mladi. Evo, kako mi je s ove strane, kako ne možemo nekako se ubaciti u to socijalno vijeće i ako nemam uvid, ja uopće nemam uvid kao vijećnik o tome ništa, ja molim da mi se dostave svi zapisnici sa sjednica što su bili, da smo mi imamo ovaj sastav naš sa socijalnim vijećem, da imam bar uvid o čemu se radi i kako se to djeluje, znači molim zapisnike sa sjednica. Hvala. Profesor Zelić. Hvala predsjedniče, ja sam o ovoj temi prvi put dosta govorio, sad bi samo predložio da u to vijeće bude i da se stavim na glasovanje gospodin Goran Mladin od prijedloga. Dobro. Hvala. Ja da se očko za riječ. Zatvara raspravu, daje na prijedlog prvo Dijanu Ercegović za ulazak u socijalno vijeće, tko je za, neka digne ruku. Tko je protiv? Suzdržani? Dobro. Prijedlog broj 2, Frane Marčić. Daj na glasovanje, tko je za, neka digne ruku. Tko je protiv? Suzdržani? I daj na prijedlog gospodina Mladina, tko je za, neka digne ruku. Tko je protiv? Suzdržani. Hvala lijepa. Znači, u socijalno vijeće općine Dugi Rat ušli su Dijana Ercegović i Frane Marčić. Ovo znam koliko je bilo za nas. 5 za. Ja ne mogu za sebe. Samo trenutak. Bile su 2 do predsjednika. Jesu nas ovdje. Za Goran Mladin. Dobro. I ja. I Budimir. Da. I Gara. To je to. Nije Goran za sebe glas. Nije Goran za sebe glas.
Prelazimo za zadnju točku na našeg dnevnog reda, vijećnička pita. Tomislav Vojnović. Prvo, pitanje naše je koji iz trotovana tučava, ali šta će se makniš taj? Ovako, trotovana tučava, građevinska dozvola napravljena, čeka se uplata 20.000 kuna takse, jer za takve objekte koji su od državnog značaja i u državne objekte treba tako velika taksa, a tu taksu treba platiti Hrvatske ceste. Oni su dobili nalog od ureda u Omišu da to plate, a mi smo dodatno, ja sam im razgovarao i napisali smo i ured, čekamo da oni to plate, onda imamo građevinsku dozvolu. I nakon te dozvole oni trebaju nama dati suglasnost na da možemo raditi radove u njihovu cestu. I onda možemo raditi. Evo zadnja informacija, kad smo pričali, bilo da ćete ono do peta, ako ne platite, to uopće nam dati. Pa onda kroz neki postav to pribili, da i nećemo čekati. Ne, ali rekli su da postoji velika vjerojatnost da oni to plate, ali moraju oni isto dobiti odobrenje od Zagreba, pa su kupili. Sada ćemo, ništa nas to neće poremeti da čekamo 7 dana. Nećemo da ne dolita se napraviti. Da, oni odavljaju računa. Ali zašto bi sad izgubili za 7 dana 20 tisuća? U redu ako će platiti. Još jednom. Ono što je ona varijanta što sam kazivao u čorad bira na Nova. Da ste li stupili u kontakt s gospodinom Matijevićem, će li neki radni sastanak ili nema šta sjedica, šta tu tema? Je, ali oni uopće ne razmatraju tu ovo. Iako sam ja napomenio i rekao sam da je to njima posrata i tako dalje, oni uopće ne razmatraju tu varijantu. Mi ćemo, ja ću trebati ići u ministarstvo u Zagreb, gdje će biti predstavnik Hrvatskih cesta, izrađivač, predstavnik općine i ministarstvo građenja i prostornog uređenja. Tamo će se dogovoriti, ali ne vjerujem da će taj varijanta proći. Neće biti ni na raspravi. Oni izdržaju sve one svoje varijante sa tunelom i to je to. Ovo je isto varijanta sa tunelom i ne znam, pojedinice riješi se ovdje vidjeli pojedini, nisu mislili da je to. Ja ću to isto probati vidjeti, pa mislim da je bilo dobro napravio neki ili radni sastanak ili tematsku sjednicu na tu temu. Ako je varijanta prihvatljiva, ne znam zašto nije ima prihvatljiva, zadovoljava norme, ja mu reći one koje su tada. Malo je problematično s obzirom da spoj na magistralu visi u zraku. A znači li će visi? Nisam stručnjak i ne želim te stvari za koje nisam stručnjak ulaziti. Crtali su ga neki inženjeri, nije da visi, je, ali, da visi. Ono što sam ja vidio, meni se čini, ne. Znali, mislim, ne bi se smilo to tek tako odbaciti. Uđe na ono vrimena, kao je ono. Ja ću to napomenuti da se i o tome rato. Ok, napomenuti, ali možda napravite tematsku sjednicu na tu temu ili radni sastanak neki svi vječni. Ne možemo napraviti radni sastanak ako se nije usuglasile Hrvatske ceste. Da, tako. Zašto, ali zašto ne napraviti dopis prema Hrvatskim cestama? Pa napravili smo dopis i oni nam ne žele prihvatiti. Nije službeni dopis, samo ja želim pričati na telefonski. Pa napravite slučaj. Ne, ali ti si mene rekao da su oni dobili taj dopis. Oni su ono dobili. Ha. Oni su njima još isto. Pa ću ja ovi sa svoje strane reći, evo sad ja ne hoću neku kupu. Ja. Ne mogu ja pošto. Ne vi hoćete, nego hoćemo varijantu koja je najviše zadovoljava mještana. Nismo mi, kako bi ja to mogao, nismo mi to ovdje na vijeću rekli da ćemo, da mi svi to prihvaćamo da bi ja išao studeni. Ali zato govori da bi trebalo staviti ovaj da ljudi svi vide to i da razmotrimo to. Ako vijeće da uzme stav, onda recite nismo za to. Neka vijeće da uzme stav, da je ta varijanta ne paš. To mislim da bi bilo u redu i korektno, najmanje napraviti neku radnu sjednicu ili tematsku ili radni sastanak, ne mora biti sjednicu. Ali kad svi vijećnici odluče, da im se to ne odgovara, taj najnoviji prijedlog. Ništa o tome ćemo još raspraviti. Aha, mislim, još, vrijeme ide, to će doći vrlo brzo na usvajanje naselja. Ja, da je to najhitnije i sljedeća sjednica je bila to. Ili radni sastanak. Da ne bi bilo došlo, da ne bi došlo poslije, a kasno teklo je vrijeme. Znači sami da je to, da se radi. Pa nije, mislim, vrijeme kad vi donosite odluku kao vijeć i prihvaćate ili ne prihvaćate. Ure. Na tome, nema šta utaći vrijeme. Hvala Tomo, imaš još pitanje. Za sam ništa. Gospodin Petrić.
Evo ja pitan načelnika s obzirom da se približava sezona, pa da ne bi kasnije uvijek imao nekih problema, pa se ulazi u samu sezonu s nekim radovima i tako dalje, pa mi prvenstveno mi interesira što je sa prostorno bivše na domaćem igranju. S obzirom se sad promijenila i nova vlada i ovo da li se nešto napravilo po tom pitanju, da li ste išli s nekim dopisima ili nečim prema novim ministrima i tako da se to konačno pokrene, jer problem za Zeliće više sila se pokrene nadalje. Dobronamjerno i govori dobronamjerno jer čovjek je u pravu 100% i mene muči. Znači, ja mislim, brine da se tu nešto pokrene. A pogotovo sa ovim zapuštenim, na primjer, bivšim odmaralištima, kao što je Zeličko odmaralište, ono je prst uoko. Ako mislimo stvarno su krenje prema turizmu, smatra da to tribalo, a sigurno ima na krivu neka lokacija, ne znam gdje da, bar tako. Da te vlasnike prisilimo na neki način da bar dovedu koliko toliko u red, vanjski izgled, pa na koji način će to napraviti, kako da uzem to tribalo. Da, ali da vas odigrati prioritet stvarno, više ovo ne može se trpiti, da ja se nadam da sa samom vladom sve što napravim. Vidite na trebate i na pamet. Ovako, ne znam, neki su ljudi samo pričali, mislim na liječnike, pa znaju možda, a dio nije, pa i ne znam. Krajem 12. mjeseca mi smo kao općina dobili jedan dopis od ministra Mihajla Zmajlovića, bivšeg ministra, koji je nama nas obavijestio da se prihvaća sanacijski projekt, odnosno sanacijski elaborat kojeg je napravila firma Dvokut iz Zagreba, a kojeg je pratilo povjerenstvo izabrano na nivou države od 15 ljudi. U tom povjerenstvu bio je i član naš bivši predsjednik dr. Josip Banović. Povjerenstvo je završilo posao i ministarstvo je donijelo odluku da je dužni sanirati taj teren na način da se ova šljaka makne, jedan dio da se stavi u ona jezera koja su nastala iskapanje te jalovine, drugi dio na neki drugi način, negdje drugo ili da se koristi za asfaltne baze i slično. I najveći problem je u svemu tome što su oni dali rok od 4 godine. To je ono što je nama apsolutno neprihvatljivo. Jer ako se je iskapalo 1 godinu dana, a iskopalo se i više jer je u tom izvornom obliku, u izvornoj jalovini bilo i metala koji sad nema, sad ima nešto i manje, pa zašto bi sad trebalo više od 1 godinu dana da se to vrati ili ukloni? I čim je došao novi ministar Dobrović, kad sam čuo da je on imenovan novim ministrom, odmah sam mu napisao pismo u ovom smislu kako sad govorim i da molim da dođe u Dugi Rat ili da jedna mala delegacija ode k njemu u Zagreb da se razgovara o svim našim problemima koji nas muči, posebno ova jelovina. Naglasio sam posebno kad je vjetar i manji, ne samo kad smo veći, da ta se sitna prašina raznosi ovdje nam škodi svima, ne samo zdravlje, nego i prljava i naše stanove, kuće i tako dalje. I pošto je on nedavno bio ovdje u Omišu, ja sam zamolio gradonačelnika Omiša da je, ako ikako moguće, da ne spoji s njim 5 minuta. Prije par dana sam bio poslao to pismo o kojem govorim. Tu je bio i ovaj direktor zaštite okoliša Sven Miller, tako da je Kovač iznio ovaj naš problem. Međutim, ovaj je odgovorio, moram ja to reći, da se snima, nek se gleda i nije me briga. Pa to treba vidjeti sa DORH-om, tu su još neke tužbe, protutužbe, ovo ono. Meni nije to drago zato što istina je da postoji tužba i protutužba, ali to je druga stvar. Mene zabrinjava ova stvar od 4 godine i svi u nas. A to ja sam čuo poslije telefonski sa gospodinom Millerom i on me je savjetovao da napišem jedno pismo da nam DORH da pojašnjenje u kojoj je fazi taj proces tužbi i protutužbi, što sam ja odmah istoga dana i napisao. A te tužbe se odnose na 2 stvari. Jedno je ono potraživanje države i potraživanje općine 6% i 2% od onog prodanog metala koji bi trebali pripasti nama, državi i ministarstvu financija i općini Dugi Rat. Tu je priprema se
kako je Mile rekao, neka nagodba, a ne znam u kojoj fazi. A drugo se odnosi da su oni tužili državu, jer oni smatraju kad su kupili onih 12.500 metara kvadratnih gdje su bili nekad oni centrifugalni stupovi, da su oni time kupili čitavu površinu, to je mislim da je nekorektno, tako mišanje. Ako sam ja točno to razumio, ali u svakom slučaju je potrebno da to službeno reći, pa ću ja, kad nam to govori fino, svima vama vježnicima poslati da vidite o čemu se radi. A ovo drugo pitanje vezano za odmaralište je isto jako važno. Evo, na sreću smo mi sa našom komunalnom službom uspjeli stupiti u nekakav kontakt sa ovim ljudima iz Zenice, odnosno iz grada Zenice. Oni su bili tu, oni će do kraja ljeta neke stvari poduzeti. Jedno je obrađivanje... Tako da očekujem da se napravi taj zid. U tom smislu su nas molili da im damo neke naše operativce koji to mogu, da oni ne dovode ljude iz Bosne, nego da nađu ljude sa ovog našeg terena, a naravno to će oni po njihovim propisima izabrati i tako dalje. Tako da ta prva faza bi bila obrađivanje, ona druga čišćenje i tako dalje, tako dalje. Tako da mislim da ćemo do njih imati puno bolje situacije sa tim odmaralištem nego do sada. Replika. Evo, kad pričamo o prostoru u bivšoj tvornici Dalmacija, samo bi napomenuo da su primjedbe na sanacijski program bile do 3.7.2015. i u tom sanacijskom programu na kojem smo mi imali primjedbe nije stav period od 4 godine vrijeme sanacije. Tako da općina se nije na račun toga mogla žaliti. A tek nakon da je odluka ta donesena, u njoj je pisalo da je vrijeme sanacije 4 godine. To je jedan od problema, a smatram da imamo još veći problem. Ponovno ne pišu penali šta ako se to ne napravi niti za 4 godine. Ta tvornica je prodana, ima 20 godina, u roku od 5 godina se trebalo krenuti graditi, tamo reći. Nije pisalo šta ako se ne krene. Ko šta to znači sanacija i sve, nikako se ne piše šta ako oni to ne krenu realizirati. Znači po meni bi trebalo forsirati da tu budu neki penali, vrijednost zemljišta, postotak da se plaća općini države ili kome ako se to ne napravi. Hvala, evo prvo Vojnović za repliku. Pa... Ovo je zeničko odmaralište, ako dođe nije ograđivati tamo zeničari ovu kod svog parcelu. Znate sami da ima tamo 7 kontejnjera koji su na njivom. Ako oni budu ograđivati to po katastarskoj čestici, nema mista za 7 kontejnjera. Jeste li planirali gdje ćete ih staviti tamo? Ili će oni pustiti da ostanu tamo još? Riješeno. Profesor Zelić, replika. Hvala lijepo. Ja sam isto na ovu temu nešto. Sam pitat, međutim, ovdje bi se uključio u obliku replike. Ovdje bi se uključio u obliku replike na ovo vaše izlaganje, gospodine Načar. Zemlja iz koje dolazi ovaj kapital i ga kapitalista, bar nominalno, ima komunalne zakone koji nemaju veze s ministarstvima i vladama, nego komunala, a to smo ti ga mi, donese zakon da ako nisi ti ošišao travu ili uredio vrta, on ti to uradi pa ti pošalje račun. Ovdje je Ludoko površinski, a u sred Bosne gdje se vadi površinski kop, onaj ko kopa dužan je jalovinu kasnije rasporediti i posaditi zelenilu po njoj. Nama je ovdje u sred grada napravljen Ludok s površinskim kopom. I da je to bar zemlja, da je to lapo, da je to krešnjak, da je to nešto, da je to obična zemlja, to je otrov. I mi, gospodo vjesnici koji je narod ovdje poslao, kaže vam poslaniku pismo, nema ništa i tako dalje. Oprostite, krajnje neodgovorno od svih nas. Mi možemo svojim propisima, svojim komunalnim odlukama donositi takve propise da njemu damo do znanja da ga nećemo pustiti na miru da nešto napraviti mora. I radi se o našem zdravlju, ovo nije ni politika, ni smeta optički. Ovo smeta zdravlje. Te čestice dolaze do svih, mi koji smo bliže i osjećamo, pa on vidi. Prema tome, nemamo pravo šutiti, poslali smo dopise i tako dalje. Ovo traži da se vrišti, na koji način, ne znam. Načelniče, ja govorim što sam vidio. Pođite širom Bosne, s kojim se rugamo, gdje je površinski kopoli su dužni, ono je kasnije rasporede i sade, bogami, urede zemlje.
a nam ovdje razvalili i otrov nam se sije u lice i mi gledamo. Toliko o tome. Hvala. Ali kako će cvijeće rest otrov? Profesore, vi ste oma za pitanje. E da, hvala lijepo. Gospodine predsjedniče, pitanje za vas. Granice općine Dugi Rat nisu definirane. Sporije, koliko ja znam, dugo sam vjesnik ovdje, su bile nešto malo na zapadu, a na istoku veliki problem. U kojoj smo fazi, radimo li na tom, jesmo li odustali kao Ukrajina od Krima, ili mi jednostavno nemamo snage za to? To je moje prvo pitanje. Ako može odmah, ali ne morate odmah, nego možete vi zapisati, pa mi reći. Drugo, vjesnička pitanja imaju smisla, jer evo javna scena, neki smatrali da je promičku, ja smatram nešto drugo, a to je da se ljaga koju neko baci na nas, vjesnik, ili na vas, na upravu, načelnik, jer toga ovdje opere. Mene ovih dana bar 5-6 građana pitao, je li istina da je ovaj kamen što je produženo od Don Škobalje, ovaj spomenik ovdje, prvo je postavljen on, pa ono kamen ispred cijele ljubu. A sad je učinjeno tamo i prema zapadu, deseta koraka i to. Dostalo mi je 5-6 građana pitalo, je li istina da je to koštalo 22.000 kuna? Pojma nema. Ako? Nije. Kaže se, nije. I to svi znaju. Naše financije su javne, prema tome nemojte nikada moje ili bilo čije pitanje shvatiti kao zlonamjerne. Baš kao prilika da se kaže na ta pitanja koja su često zlonamjerne. Je li istina da je, ne znam, vjesnik X uzeo 100 miliona? Pitaju, svašta ljudi pitaju. Ne tvrdim ja to istina. A ovo je prilika da im se kaže, ne gospodo, to nije to, nego to je to. Ja mi nabavim bilo toliko i toliko i tako da. Dakle, to su pitanje. I treće pitanje za sve nas ovdje vijećnike, kolege. Mi smo u fazi izgradnje vatrogasnog doma dole na ex-menzi, bivšoj menzi dvorničkoj. Radi se dom vatrogasni koji je svakako potreban. Međutim, ja pitam nas. Pitan sebe, pa vidim da odgovorite ne. Je li moguće da mi imamo i novaca, i snage, i prostora, koji nemamo u Kurdovoratu, ni novaca, da mi ne možemo taj vatrogasni dom smjestiti, recimo, jednu ambulantu gdje sada imamo laboratorij, 3 kvorice široko, 4 kvorice drugo, i tu građanima vadimo krv na sred ulice. Zar se ne može predvidjeti u tom domu dole tako veleno jedna prostorija za, recimo, laboratorij, ambulantu, nešto slično? Na sve vas. Jer mi smo donijeli to. Mi ovdje odlučujemo ćemo li praviti crkvu, džamiju, vatrogasni dom, vrtić, tržnicu i bilo što. To je pa vas pitam, dozvoli gospodine prvi potpredsjednič. Dakle, to je pitanje za sve nas. Ko će prvi početi? I još jedno samo pitanje, molim vas. I još jedno pitanje. Šta sam htio pitati? Pa prostite mi ako sam malo prešao, znači ovo smo potpisali, koliko mi sad, hvala predsjedniče. Znači, prvo pitanje je bilo granice, istočne granice općine Dugi Rat. To je u procesu, tako da ćemo zamoliti odvjetnika da pošalje pisani izvještaj. Da nas informirati. Dakle. Hvala. Drugo pitanje, jam da načelnik može dati odgovor na 22.000, je li istina da je to koštalo? Ne znam zašto da pita je li istina. Mi smo imali u Čuprinje 24.000 i to smo jednoglasno donijeli proračun, ja vas to posjećam, a mogli ste to tada pitati. Zašto je 22.000, to je sa PDV-om, proporcionalno onom čevnom zidu koji je koštao 8.000, ovdje ima toliko više kvadrata i to je toliko ispalo, na kraju krajeva smo potrošili manje nego što je taj proračun. Sad ja ne znam zašto bi sad to bio neki problem i zašto to sad ljudi nešto oko toga stvaraju, hvala Bogu. Hvala Nače. Za treće pitanje, vatrogasni dom i ambulanta, prvi sajel za odgovor, Paolo Tomić, drugi. Ja ne bi odgovarao ovdje, nego bi samo rekao da kad se poziva recimo na obaveze općine zakonske i propise, znači da se treba znati da dom zdravlja, znači zdravstvena skrb nije u nadležnosti jedinice lokalne samouprave, nego županije, znači županijski dom zdravlja treba jednaš lokaciju, financijsku konstrukciju ja im je ponuđena, profesore Zeliću, prije nego što je lokacija određena za vatrogasni dom. A način je bio takav, to dobro zna načelnik i to dobro zna predsjednik vijeća, kada je bio još Kačunko, ponuđena lokacija i sistem gradnje na način da će se graditi istovremeno vatrogasni dom i ambulanta.
na način da oni zemljište na Glavici koje imaju, gdje je bila prošla ambulanta, daju, odnosno kompenziraju sa Englezima u zamjenu za zemljište, zemljišni prostor pored naše menze, koje je vlasništvo Engleza. Županijski ravnatelj Doma zdravlja tada reka, nemojte vi čekat na nas, mi ne znamo šta ćemo, di ćemo, ni treba li nam u drugom ratu ambulanta, šta nam treba, kolika zgrada. Vi gradite svoj vatrogasni dom i ne brinete se o nama. Evo, tu je načelnik koji je bio na sastancima. I, znači, briga oko izgradnje, ja znam da je to simpatično liječnicima pokazati, mi ćemo izgraditi dvoranu ovo ono, zna se šta je obaveza općine, a to je zaštita od požara, to je zaštita s vatrogastvom, a zdravstvena zaštita je prvenstveno briga i obveza županije. Hvala, evo, aj prvo vi reste repliku. Gospodine Pare, znam za ovo puno sam puta čuo da je to stvar doma zdravlja, a da je vatrogasni dom naša briga ovdje. Jest. Ali mi možemo puno, puno novaca dati za vatrogasni dom, opremu i slično, i pošto kod nas, rekao sam, već nema više šta izgoditi, tvornica je izgorila pod navodnicima, šuma bez navodnika, ostalo je ovo malo, i mi ćemo ići gasiti Dubrovnik svakako, i Zadar, Vukovar, Slavoniju, cijelu. Ali po meni, te troškove snosimo mi. A gospar Vlako svom putniku plaća za Zagreb putne troškove ne bogate. A mi ćemo praviti velebne vatrogasne domove da možemo gasiti ako treba za Srbiju i Crnu Goru. Dozvolite mi da završim. A građani su tu, oni su tu svakog dana. A Lipo ti je rekao, prosto Lipo vam je rekao taj doma zdravlja. Vi radite. Je, gospodine, ali mi imamo građane svaki dan tu. Djecu, ljude, žene stare kojima se to vadi tu. I pogotovo što će nam dom zdravlja. I tu ambulantu kada je takva ukinuta, pa je neće biti ni takve. Ako mi sami nešto ne napravimo, ako mi sami ne ponudimo tom laboratoriju, prostoriju 5 za 5, 10 ili za 10, ne mislim da pravimo cijeli dom zdravlja, ali nešto napraviti mora. Evo, prvo se, Mila, evo ja za repliku pa kao ovo to. Ma evo, ja sam, ja bih odgovorio na repliku. Odgovor na repliku. Ajde, kratko. Mislim, nema smisla polemizirati, najprije općina, da nije općina, ne bi postane laboratorij gdje je sada, ne bi postane dom zdravlja. Znači, općina je dan danas naša laborata tamo koje ne želi platiti ni županijski dom zdravlja, ne niko živi, zato naši mještani mogu vaditi krv još i dalje u drugom ratu. Druga stvar, nema smisla, to što govorite da je izgorilo ovo, izgorilo ono, mogu ja se opozvati na kut pa kazati da vi ne idete po Brazilu i po Rusiji, možda bi se dano i možda izgradio ambulanta i vatrogasni dom. Prema tome, ta polonizacija, to nema smisla. Znači čija šta obaveza, znači zna se šta je u čijoj nadležnosti. Hvala, evo Milan, ne može. Ja stvarno nestrpljenje čekam za to što je ovo dio teme koja me itekako zanima. Mislim da sam puno puta do sada i baš profesor u Zemljiću odgovara. Žalosti me što iđe dalje to sa ovim odgovaranjem, da je on još više nekako preokupiran s tim vatrogascima i načinom na koji to prezentira. Tako da bi se tija osvrnila. Na ovo tija jednom što je Pave reka, odnijan je dio diskusije koja je, koju mogu samo... koju mogu samo potvrditi, a onda ću vam još obrazložiti par situacija za koje ja mogu reći svoje vizije. Točno je, naravno da je točno da lokalna zajednica treba briniti prvenstveno od ovim stvarima koja su u nadležnosti. Isto tako je točno da može pomagati i ovo što vi kažete. A mi se čini da ste zapeli na 25 godina ili puno više prije kako je bilo uređen sustav zdravstva, jer se dom zdravlja koji je nama ambulanta tadašnja, kako smo je zvali, praktički i bija dom zdravlja, bolji nego ovaj u Omišu, po zakonu je bija tako napravljen da više ne može na ovako malom području biti, pa smo govorili kako su nam oduzeli ambulantu, ako se možete sjetiti. I to se tako i desilo. Mi smo sticajem okolnosti ostavili prostore koje smo u tom momentu mogli ponuditi za daljnji rad. Kažem, ne doma zdravlja, nego ambulante, znači primarne zdravstvene zaštite u onom smislu, znači dvi, tri tamo liječnika koliko rade. I to što vi se stalno pozivate na to, ja sam vam još jednom prigodno rekao, recimo kad bi gledali i prema Omišu, jedna doktorica bi mogla faktički biti tamo, druga bi mogla biti u drugoj zgradi što se tiče toga. Ali ajmo reći da je neki standard imat objekat za koji je ostavljena doli mogućnost parcele na kojoj bi bilo to
naravno uz vatrogasce. Tako da baratat s otim uvijek kao da neko nešto odnija nekome primat, mislim da niste na dobrom putu, a da mi ne bi svi skupa volili imati riješeno puno komodniju situaciju zdravstvenu, u smislu prostornom i sve, i to je točno da bi, tako da se nemojte uvijek licitirati sa takve dvije stvari, pogotovo nemojte iznositi činjenice da je nebitno, jer je sve izgorilo. I govorilo se, evo, meni je žao što moram uzimati to u kontekst, kad su nastradali 12 vatrogasaca na Kornatima, pa se pričalo, a šta su išli gasi, a nije imalo šta izgorilo. Takve teme zaboravite, jer ne znate kako sustav funkcionira protupožarni i koje su obaveze, i vi bi nas sutra prvi prozivali da mi sutra ne izađemo ovi kontejner u gasi, a ne šumu, stan, brodove, kojega ste, ako pratite, svjedoci da ima sve više i više tehničkih intervencija. Znači, ako to doživljavate kao gorenje šume, onda ste zalutali u tom smislu. Druga stvar, da vam objasnim još jednu stvar vezano za financiranje. Kažete, da li smo mi bogati za to financirati? Pa naravno da nismo bogati i da ne možemo od puta napraviti ono, ali ako ne počnemo neke stvari, neće se nikad napraviti, pošto se puno stvari nije napravilo do sada i propustila se prilika od puno prije napraviti, pa bi sad mogli govoriti da smo jednu stvar riješili, jer se uvijek licitiralo, nećemo ovo, hoćemo dvoranu, nećemo ovo, hoćemo vatrogasce, hoćemo ovo. I u tom smislu mi nismo krivi za situaciju u kojoj jesmo. Ja sam vam rekao i ponovit ću i ovo, da su vatrogasci jedino društvo koje funkcionira, a da nije u prostoru ili općine ili u nekom prostoru koji je u najmu općinskom. Znači, mi smo tu postanari. I davno smo tribali da nismo takva organizacija kako jesmo, davno bi nas bilo deložiralo, davno bi naša oprema i vozila bila mi. Pa ja vam neću hvalospjeve pričati vatrogascima koji je onda zaslužniji povod po kategoriji ovoga što vam je reka Pave, onda bi mogli vrednovati vrijednosti ko je šta i kako ko šta vraća u proračun, pa ću vam reći da vatrogasci sigurno više vrati u proračun nego možda neka druga organizacija za koju se vi više zalažete. To je što se toga tiče. Što se tiče financiranja, mi imamo plan, aplicira i da može da prođe taj plan, aplicira sredstva od Europske unije, znači nismo mi neodgovorni rekli općini evo ti, sad napravi brige nas. Mi ćemo se potruditi da općinu to ako je moguće košta 0 kuna, ali ako ne može, onda će koštat koliko bude koštat i u periodu u kojem bude se raditi. Načelnik ima kratku repliku, nemojte sad... Neće dati, replika, ako je replika, onda ćete postati. Meni se ne sviđa ova diskusija gdje se govori zašto vi tamo idete, da vi ne idete tamo gdje idete, bilo bi drugačije, jer nama je potreba i kut i nama su potreba drugačije. Jer nas kut na najbolji mogući način reprezentira kao općinu ovdje u tu zemstvu i inozemstvu, a vatrogasci su nam potrebni, jer možda se prošli sve malo zavetio, mogu izvoditi naše kuće i naše objekte, nije samo u pitanju šuma, oni su tu i potrebni su, a iz onog razgovora koji sam ja inače imao sa profesorom Zverićem, ja se slažem s njim da bi država trebala voditi o tome računa, da ona skoro ništa ne vodi računa, ona je lijepo nas sad ostavila, eto vas, pa ako se vi izborite kroz sredstva Europske unije, a sama država malo nam radi, a da je svemu to državni, od kako države sad govori, sad misli kako će napraviti vatrogasce. Profesor, je kratka replika. Ne znam zašto se, moj pokušaj je da se u okviru doma vatrogasnog nađe malo prostora i za laboratorij, da nam se krv ne vadi na ulici, shvaća kao moje protivljenje vatrogasnom domu u osnovi. Nisam valjda tako nešto rekao. To što malo želim iskarikirati činjenicu da je zakon takav da je nama na općinska pleća bačeno vatrogasno, kao i bogatom Dubrovniku koji samo na zidnama 100 miliona uzme, a ponavljam, Vlašić može svakom putniku pola karte platiti za Zagreb, jer autoput je skup i most i slične stvari. To je moj smisao bio da se u okviru do doma, ako moguće, nađe malo prostora za ambulantu, jer
skučili smo s prostora, no mi baš puno prostora u Dugom Ratu. A drugo, replika gospodinu Pavi, naši putevi u inozemstvo uglavnom su financirani sponzorima, Ministarstvom kulture, osobno zaradom teko ljeta pesači koji pešu cijelo ljeto i nismo mi na pleća mjesne zajednice, odnosno lokalne uprave vele, ne mogu reći da nije bilo nekih pomoći, ali ako nam Dugopolje pomogne sa 5000, Postranac 5, Zadvarje 3, Šestanac 5, onda može i naša općina dati 5 ili 10 tisuća. Na tome, nemojte nam to stavljati u kontekst toga. Hvala profesore. Hvala. Beno, kratko, svoje mi ja bi samo ovo rekao, da ovdje ljudi se ne naučili. I očito nečuju što je Pavel ti ja reći, nečuju što je profesor ti ja reći. Ja ovdje shvatio sam, ili sam grupni pripadnik. Niko od vas nije negirao ni jedno, ni drugo, ni treće. Ali se tako reklo jer tako ono se ispalo. Bave isto tako rekla, koliko se ja shvatio, da li ono ništa protiv. Kuda je ona, da ne želi na taj način diskutirati. I pristavimo se više tu na teza oko glupost. Niko od nas ne način će reka, ništa loše Pavel nije rekao. Ja sam Pavel, vrlo dobro da sam nije. Prema tome svi pušu uništiti rogu, nemamo se sad slažati o glupost. A ja sam rekao. Dobro znam što je sad. Hvala gospodinu Petriću, završili smo ovu raspravu, sad dalje vijećnička pitanja, gospodin Milan Kozorić, pa Duje Vuković. Evo da se spustimo onda malo konciznija pitanja, što ja, baš se mene tiče, pitam i načelnika šta je sa prometnim uređenjem ovog koje je bilo predviđeno u projektu centra Dugog Rata, je li zadnji put smo imali neke informacije da se čeka Onik, ne znam šta, tako da bi sad volio da čujem u kakvoj fazi to, s obzirom da mislim da je ovo, da je ovo projekt koji bi se treba raditi prije sezone, pa s tim uopće da bi se znači, evo to je prvo. Mogu vas zamoliti da onda predsjedniče vodite sjednicu pa da ne opuštate da čupate. Malo smo se mi zagropali oko tog poslovnika i kad budemo raditi idući rebalans, morat ćemo onu stavku koja je zajednička bila za rotor i za ovaj trotoar razdvojiti. Zaista ćemo morati razdvojiti jer to ne možemo ni raditi zajedno, jer je ovaj projekt već napravljen, oni će se napraviti. Ja trebam svaki dan dobiti ovaj troškovnik za rotor i onda ću znati iz toga koliko će se odvojiti na rotor, a koliko će se odvojiti ovamo na trotoar i uređenje prometa u središtu mjesta i odmah nakon toga ćemo krenuti u natječaj. Dobro. Sljedeće pitanje, ja sam mislio da je to riješeno što jednom prigodom sam već pitao vezano za kuće koje nemaju određen kućni broj. Pa ako se možete sviti, pitao sam konkretno za slučaj na Oriju, Đački put ili Hrvatski velikanat, kako se sjeću te ulice, Marinko Lozić, gdje sam nikidan čuja iznova da me čovjek pita, kaže, kad ćete to riješiti, u biti mi smo formirali neku komisiju za dodjelu tih i naziva ili ne znam već šta, i pitalo me se, pa kako ne riješite, čovjek ne može ostvariti određene stvari, gdje mu zahtjeva da mora imati taj broj kućni se, pa evo pitan, vezano za to, dodjela kućnih brojeva na adresama gdje ljudi živu, šta je s tim općenito ili za konkretan primjer ako ima odgovor. Nije, to je odluka o naziv ulici. Taj dio ulice, to je odvoja ulice Đevački put i dijela Hrvatskih velikana. Problem je tu nastao što je prethodno, ne znam koje, kako je povjerenstvo, što je bilo, znači imenovana je određena ulica gdje nije u skladu sa pravilima o određivanju naziva ulice. Mene ulica definira sama odluka opisno u smislu da počinje od katastarske čestice te i te da obuhvaća objekt izgrađen s lijeve i desne strane. To je prošle godine, mislim, vijeće ili povjerenstvo ovdje općinsko radno tijelo donijelo i treba se sve izmijeniti, evo, vaši načelnik
to i pripremija, ako uspijemo sutra sa katastrom to definirati, da bi to išlo na sljedeću sjednicu općinskog vijeća, koja će biti mislim u sridu, tako da će biti. Da, u sridu. Znači da ako uspijemo pripremiti, to je u sridu. Znači to nije kućni broj, nego odluka o naziv ulice, jer ona sada službeno nema naziv, nego je definirana kao ulica oznake oznakom D. Znači, no? Ja bih samo želio da to se pokuša riješiti, jer ljudi imaju vjerojatno problem kad se tako pozivaju na to. Što se tiče, još jedno pitanje, to više na sugestiju koju sad provava opravdava, to ništa ja ovako laički mislim da je, kažu ljudi, lako je bilo napravi uštedu na rasvjeti, ono što govorite kad je rasvjeta puno slabije kapaciteta, pa me zanima, tehnički možda Pavel, opet ti možeš govoriti, da li ta rasvjeta ima kapacitet prijašnje rasvjete ili je to takvi dojam, jer evo ovdje radi javnosti, ja nisam uvjeren u to, ali ljudi pitaju iz razloga kao uštedit ćete zato što slabije svitli, oni to tako poistovjećuju laički, pa me zanima da li je tehnički to na razini onakve rasvjete ko što je bila do sada. Konkretno magistrala mislim da ima bolju osvjetljenost nego što je imala prije. Znači, mislim da bira što se tiče magistrala usporedili ili po stranu koja je prije par godina radila tu laser rasvjetu da je puno bolje osvjetljeno. Je ovaj dio centralni malo problematičan, ali ćemo njega poboljšati već na način da smo napravili nekakve zatražili korekcije. Gore konkretno na parkingu Jadranske, gore 10-14, da ćemo napraviti obu stranu, rasiti jednu i drugu stranu sa onim lukovima i da će se kroz projekt, a neće biti utjecaj na projekt financijski, kroz projekt urađenja nogostupa ovdje Trg grada Tomislava, mi ćemo provući, znači cijev, užir, cijev kroz koji ćemo mi poslije postaviti kabele i elemente javne rasvjete, tako da se dobiti obu stranu u ovom glavnoj ulici, kroz centar Uvigrata, s jedne i s druge strane će biti led rasvjeta. Sad je dosta mračno jer prije su one bile kugla natrijeva žarulja koja i sijava, znači svjetlosti sijava sa strane, tako da je to činilo veće osvjetljenje, mada nije po proračunima ovim što imamo projekte, mada nije to tako, nego je samo što baca sa strane, znači nije koncentrirana svjetlost, parilo da je to nešto puno jače. Hvala, evo još zadnje, ako može kratko, zanima me s obzirom na situaciju koja je nastala, šta se planira dalje sa komunalnim redarom, jer činjenica da sad tu u tom dijelu nemamo, nismo pokriveni, što se tiče onoga šta... Mogu ja. Šta ja sam Profesor, evo kakvi govori, molim vas. Mi smo odnedavno izgubili komunalnog redara iz razloga što nam je inspekcija ministarstva uprave naložila da mu damo rješenje o prestanku radnog odnosa. A razlog je taj što mi u to vrijeme kad smo primali komunalnog redara nismo imali pročelnika. Pročelnica je umrla još ranije. Prošlo lito smo mi pokušali dobiti novog pročelnika. Javio se jedan kandidat koji nije zadovoljio na testiranju, tako da smo morali i od njega odustati. I komunalni redar je primljen na način da ta tu proceduru izbora koju je trebao voditi tođe nije vođena i jedna gospođa iz Bijelog Rata je prijavila općinu, eto ona ima sad jednu satisfakciju, zadovoljstvo da je čovjek otišao i da sad mi komunalnog redara nemamo. Mi imamo isto tako samo VD pročelnicu i nemamo ni pročelnika i mi ćemo ovih dana ponovo raspisati natječaj za komunalnog redara i za pročelnika. Moramo se malo strpiti jer nas je u općini malo, ako ovu novu istučimo koju treba još i obučavati, tako dalje, mi imamo samo tri službenika i za razliku od Omiša koji je dva puta veći po broju stanovnika, ali 100 puta veći po broju zaposlenih. Tako da, sadite ljudi da ovdje nije to kako neki misle,
Pa ja kad to već neki mi dođu pa mi kažu pa šta oni tvoje radi, onda više nema šta razgovarati s takvim osobama. Evo malo nam kasni ovaj natječaj bit će ovo. Evo stavite je tu zadužena da to da natječaj. Hvala, to. Duje Vuk koji se javio za vijećničko pitanje. Evo mene zanima od Zemljičkog odmarališta ima još ovih par ljudi se tu isto. I pa u vezi ima još tri odmarališta tipa Zemljičkog, a pa da se isto nešto pokrene. Sve od druge se primali. Ima sve dobro. Ja da se osnovu za pitanje vječnosti. Odmaraš. Hvala lijepa, zatvaram 41.